U mreži prvog. Tema pod povećalom. Dobro vam jutro u mreži prvog. Hoće li uz državne službenike u pravosuđu od ponedjeljka štrajkati pravosudni policajci? Kako će se sve to odraziti na život građana? Zašto nema dogovora s Ministarstvom pravosuđa? Ja sam Mirjana Grahovac, o svemu ovome u mreži prvog govore predsjednica Sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika, gospođa Iva Šušković. Dobro vam jutro. Dobro jutro. S nama je i dopredsjednik Sindikata pravosudne policije, gospodin Jelenko Krešo. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I u Ministarstvu pravosuđa i uprave čeka nas gospođa Sanda Kulić, ravnateljica Uprave za organizaciju pravosuđa. Dobro jutro. Dobro jutro, gospođo Grahovac, svim kolegama u studiju i vašim slušateljima. Gospođo Šušković, prvo pitanje za vas. Dakle, Sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika od ponedjeljka ide u štrajk. Može li se ta odluka promijeniti? Pretpostavljam trebao bi doći neki poziv iz ministarstva pa da vi dođete na novi sastanak i dogovorite, ali mi u ovom trenutku, odnosno vi nemate takvih reakcija od strane Ministarstva pravosuđa. Tako je, dakle, mi smo odlučili da od 5. lipnja od 7 ujutro krećemo sa štrajkom u tijelima sudbene vlasti i u državnim odvjetništvima, no ova odluka se mogla i ranije promijeniti. Dakle, mi smo imali postupak mirenja, imali smo otvoren razgovor za stolom, jasno smo dali do znanja vladi koji su zahtjevi članstva, koji su zahtjevi tih ljudi koji već godinama su na neki način zanemarivani, jer ovo za nas nije nova situacija. Dakle, ovo traje od 2020. godine. U prvom mjesecu 2020. godine smo mi prvi puta nakon onog procesa mirenja iz 2019. uputili ministarstvu zahtjev za nastavak pregovora. Ti pregovori su tada i započeli, međutim, argument u tome zašto ne mogu povećati plaće je bio isključivo donošenje zakona o plaćama. Dakle, može se i dalje promijeniti ako je vlada voljna razgovarati o tome da se udovolji našim zahtjevima. Gospodine Krešo, kod vas je situacija sljedeća, vi još uvijek također čekate odgovor, ali niste donijeli odluku o pokretanju prvo postupka mirenja, onda štrajka. Ali ste spremni na štrajk, jer za sad vaši zahtjevi nije vam udovoljeno. Mi smo od početka iskomunicirali šta hoćemo. Sutra je taj zadnji dan kad nas treba ministar primiti, ajmo reći dati protuponudu ili dati nam nešto šta oni nude i onda će to odrediti daljnji razvoj situacije, da li ćemo ići u štrajku mirenja ili ćemo prihvatiti ponudu. Ne znamo ni kakva je ponuda ni šta je. Mi znamo naše zahtjeve se ponavljaju čak od 2019. kad je bio prosvjed ispred Ministarstva pravosuđa. Prema tome isto su nam govorili zakon o plaćama i sve ostalo, međutim od toga govora o zakonu o plaćama do sad je 3 ili 4 puta u samom Ministarstvu pravosuđa su mijenjani koeficijenti. Pa nema informatičara, pa su prijenjani informatičari, zajedno su promijenjeni koeficijenti upisničarima i zapisničarima, daktilografima. Znači da se može. Sad zašto oni dijele, zašto nisu rješavali sve u paketu, to zna samo Ministarstvo pravosuđa, zašto rade to razjedinjeno među tim ljudima. Evo, pitat ćemo gospođu Kulić, rekla sam, ona je ravnateljica Uprave za organizaciju pravosuđa. Gospođo Kulić, ima li informacija da bi ministar sutra mogao primiti gospodu iz Sindikata pravosudne policije, odnosno da se još razgovara ili se planira razgovarati sa Sindikatom državnih i lokalnih službenika i namještenika kako bi se spriječio njihov štrajk od ponedjeljka? Pa evo, Ministarstvo pravosuđa i uprave ima otvoreni kontinuirani dijalog sa svim sindikatima, uključujući i one kojima nije utvrđena reprezentativnost sukladno zakonu. Mi smo sa predstavnicima sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika imali i proces mirenja koji nažalost nije uspio i oni su sukladno tome najavili štrajk. Raspravljati o tome može li se takav štrajk održati ili ne, ja ne bih ulazila. To će se vidjeti, o tome će govoriti stručnjaci i govorili su već iz radnog prava. Ono što bi željela istaknuti je da mi apeliramo naravno da do štrajka ne dođe, jer smo bili i ostajemo i dalje otvoreni za dijalog. Ono što ministarstvo traži sportskim rječnikom je time out do donošenja cjelovitog rješenja, posebice u okolnostima u kojima se, kao što znamo, izrađuje novi sustav plaća.
Ono što je poznato, Ministarstvo pravosuđa i uprave u okviru Nacionalnog plana otpornosti i oporavka radi na izradi novog zakona o plaćama u državnoj službi i javnim službama. Itekako smo svjesni izazova s kojima se suočava naš sustav i s time naravno da je potrebno napraviti dodatne iskorake. Što se tiče zahtjeva sindikata, upoznati smo sa zahtjevima i na razini cijele državne uprave traži se rješenje upravo za najniže plaće u sustavu. Nitko ne bježi od činjenice da doista imamo službenike koji imaju niske plaće, posebno u ovim teškim okolnostima rasta cijena. Ministarstvo je također u suradnji sa Svjetskom bankom napravilo analizu cijelog sustava plaća u državnoj upravi koje pripadaju pravosudni policajci, utvrdilo da u sustavu plaća državne i javne uprave za nešto više od 2500 radnih mjesta postoje i različiti dodaci, 500 vrsta dodataka na plaću, tako da je cilj novog zakona uvesti platne razrede, smanjiti dodatke i pretvoriti ih u koeficijente, jer nam zapravo ti dodaci predstavljaju složenost poslova. Dakle, radi se o cjelovitom rješenju koje će donijeti nova rješenja za plaće i pravosudnih policajaca. Što se tiče zahtjeva, također se na razini državne uprave razmatraju mogućnosti donošenja mjera, ali u okvirima fiskalnih mogućnosti. Dakle, ono što mogu zaključno reći na ovo pitanje je da će ministarstvo do kraja tjedna svakako sjesti ponovno sa sindikatima, a da vlada na ovaj način radi na jednom cjelovitom prijedlogu rješenja. Kad kažete, gospođo Kulić, do kraja tjedna, znači danas ili sutra možemo očekivati sastanak sa sindikatom i državnih i lokalnih službenika i sa sindikatom pravosudne policije? A ja vam ne mogu točno reći koji dan bi to bilo, ali svakako do kraja tjedna. Dobro. Gospođo Šušković, evo, gospođa Kulić je na neki način dala do znanja o tome je li takav štrajk koji vi planirate zapravo se može održati. Kakva su vaša zapravo saznanja? Vi sigurno imate pravnu službu koja razmatra je li taj štrajk, da li ga se može zabraniti i prije nego krene, zapravo je moje pitanje. Pa evo, mogu se složiti samo u jednom, da se od ove plaće teško živi. Dakle, da su plaće male i da vlada radi na jednom cjelovitom rješenju. Što se tiče ovog što je gospođa rekla vezano za štrajk i vezano za reprezentativnost, pa ne reprezentativni, pa reprezentativni, pa što je uvjet za sjedanje za stol, za organizaciju i za to da ljudi pokažu svoje nezadovoljstvo, biti reprezentativan. Na kraju krajeva, liječnici koji su imali isti ovakav štrajk, na isti način zbog gospodarskih i socijalnih interesa, su za svoje ljude izborili na taj način veće plaće. Nije se propitivalo utemeljenost štrajka i na kraju osigurano im je kolektivno pregovaranje na razini tijela. Dakle, što je sporno? Svrstavamo građane u građane prvog reda, one bitne i one manje bitne, pa su oni građani drugog reda i možemo ih nagaziti. Jesu li to ovi ljudi sa tako niskim plaćama? Pa njima ne treba dopustiti, nego im treba začepiti usta tako da ne traže ništa. Jesu li suci sada bili u štrajku? Jesu. Bijeli, crni, tako je svejedno. Je li to utemeljeno? To se smije, može, jer je tako, takve su postavke. Tako se gleda na stvari. A ovi koji imaju tako male plaće ne smiju doći do izražaja, ne smiju ništa reći, nego naprosto trebaju imati, 5 godina, 10 godina strpljenja i čekati da se dogodi neka reforma koja možda će okrznuti i njih, a oni će potom biti zadovoljni. Kad govorimo o tome koji su to, dakle, zaposlenici na koji bi išli u štrajk, dakle, to su zapisničari, referenti, zemljišno-knjižni referenti, kolike su njihove plaće u sustavu, gospođo Šušković? Pa evo, mi smo uzeli neki prosječni koeficijent od 0,897, nekakav srednja stručna sprema, bez minulog rada 505 eura. Onako slatko je 505 s crtom, pa se već ljudi ismijavaju. A do kojeg to maksimuma sa svim dodacima može doći? Imate uključeni minuli rad sa 40 godina staža, gospođa srednje stručne spreme ima 700 eura. I to je maksimum koji sa svim ovim dodacima koje je gospođa Kulić spominjala? Kojim dodacima? Ne znam koje točno dodatke. Vjerojatno, da. Na radne uvjete ovi ljudi nemaju dodatke.
Dakle, mi o ovim ljudima o kojima govorimo danas i koji su iskazali svoj interes da na ovaj način iskažu svoje nezadovoljstvo, nemaju dodatke. Dakle, o njima pričamo. Oni nisu ljudi koji rade u sustavu u MUP-u, u pravosudnoj policiji, da možda svojim radom ostvaruju te dodatke. Pa nije njima niko taj dodatak dao zato što sjede doma. Ljudi su odradili i noćnu, i turnus, i smjenu, i sve ostalo. Dakle, kad govorimo o službenicima, namještenicima u sudovima, u državnim odvjetništvima, oni nemaju dodatke. Gospodine Krešo, znači vaši pravosudni policajci imaju dodatke zbog određene vrste posla. Koje su kod vas plaće? Zašto su kod vas vaši djelatnici, pravosudni policajci, ljudi koje zastupate, nezadovoljni? Pa imaju dodatke u zatvorskom sustavu, imaju 30% na uvjete rada, na odjelu osiguranja pravosudnim tijelima što rade na sudu imaju 10% dodatke na uvjete rada i to su najniži dodaci na uvjete rada od svih ako rade s oružjem i opasan posao. Pa evo, mi smo već izašli sa tim platnim listama, nek Ministarstvo pravosuđa izađe sa platnim listama, prosjeci mene baš puno ne zanimaju jer vi u prosjek možete uvesti svašta. Znači što vas je volja, jer zaposlenike možete uzeti od najnižeg do najvišeg, izaći veliki prosvjet. Evo, na zadnji put je predsjednik stavio da je gospođa sa 35 godina staža sa turnusom sa svime dobila 1100 eura plaće. Sa 30% dodatka na uvjete rada govorimo. Mislim, ovdje su manipulacije, dodaci oni. Vi meni to možete nazvati kako god hoćete. Ja čitam ukupno. Šta gore piše? To mene puno ne interesira. Ja čitam ukupno. Dajte mi plaću za moj rad. Mi smo tražili povećanje dodatka za odjel osiguranja pravosudnih tijela koji je državu bi koštao nekih 800.000 kuna godišnje, pa su rekli nemamo novaca. Znači vi nemate 800.000 kuna godišnje, nemamo novaca, to potrošite na jednom domjenku. Prema tome, to su te stvari, a od 2019. kažem tražimo isto. I šutnja je. Evo, od 2019. vi ste mi donijeli jedan vaš plakat sa tog prosvjeda, pa gotovo su isti zahtjevi. Identično. Da, zvao se prosvjed, ovako više ne ide. Upozoravali ste, govorimo o prošlosti, na potplaćenost, manjak djelatnika, nesigurnost, uštede na račun sigurnosti, evo zapravo zahtjevi gotovo pa isti i ovaj put. Ništa niste postigli ove zapravo već 4 godine. Nismo postigli jer je došla korona, bio je taj potres i non-stop je ministarstvo govorilo daj pričekajte, mi smo kao socijalni partner čekali, međutim kad vidim što je rekla gospođa Iva Šušković, pa se daje ovome, pa se daje onome, ovome može, onome ne može, zašto se to radi parcijalno? Šta je neko važniji, šta je važniji doktor od pravosudnog policajca, šta je važniji daktilograf od bilo koga? Mi smo svi državni službenici ili javni službenici. Da li smo potrebni državi ili nismo potrebni? Znači zašto nas se razdvaja i zašto se sada, ne može se dizati koeficijent, onda vidimo jednoj se struci diže, drugoj se ne drži. Radi se taj razdor. Da jednostavno ne dođe do ovoga da se ljudi okupe da kaže sad ćemo tražiti za sve isto. Da kako da ta onda nepravda ljude čini još više ogorčenima. Da. Kako bi taj vaš štrajk izgledao, gospodine Krešo? Jel smijete vi ići u štrajk kao pravosudna policija? Po Ustavu smijemo. Mi nismo zakačeni. To su mi rekli i suci kad su išli u bijeli štrajk. Tako je. Po Ustavu su, vidite, oni sad mogu tražiti zabranu štrajka, mogu sve. Mogu oni zabraniti štrajk, ali mi imamo druge načine na koji ćemo mi dovesti do svojih prava, jer nas jednostavno nema, jednostavno nedostaje. Prema tome, ako oni misle da će ljudi i dalje raditi za 10 ljudi i ne znam, oni kaže imate prekovremeno, pa ne mogu više raditi prekovremeno. Ja ne mogu biti dan noć na svom radnom mjestu. To troši, to jednostavno iziskuje previše napora da mi više ne možemo. U ove godine ne bude li zaposleno određeni broj pravosudnih policajaca, mi smo rekli 200. Znači neće imati minimum. Tako je, neće imati ko raditi. Jer imate najmanje ministarstvo pravosuđa koje će reći najmanje imate 150 ljudi u našem sustavu, u nas nema puno, 1700 pravosudnih policajaca koji imaju uvjete za mirovinu bez da im ministar potpiše. Jer sad uzmite ako svi 150 ljudi ode na mirovinsko i kaže ide u mirovinu. Ko će to raditi? Jer ovdje se radi o nacionalnoj sigurnosti. Sustava. Tako je, vidite, vi imate jedan sustav koji drži ljude koji nisu za ovo društvo, znači maknuti su iz društva. I šta sutra kad krenu pobune i ostalo, ko će to rješavati? Hoće doći ministar, hoće doći neko iz ministarstva, iz Sabora, pa rješavat će ti pravosudni policajci. Na njima je. Ko će sutra odgovarati ako se desi nekome nešto, daj Bože, pogibeljno? Jer ovdje životi su u pitanju i pravosudni policajci zatvorenika. Jer koliko smo mi u pogibelju, toliko su zatvoreni međusobno, imate situacije, obračuna i ostaloga. Gospođo Kulić, evo čuli ste i ovo nezadovoljstvo i ogorčenje, sigurno da se i na sastancima u ministarstvu uvijek o tome raspravlja, pokušava naći rješenje,
ali svi ovi ljudi u pravosudnom sustavu nezadovoljni su time da se mora čekati zakon o plaćama koji bi zapravo po svim informacijama trebao biti dovršen do kraja godine, jel tako? Pa da onda oni svi dobiju te nove koeficijente od iduće godine. Tako je, nama su apsolutno svi državni službenici jednako bitni i jednako vrijedni. Nikako ne svrstavamo ni državne službenike niti građane u nikakve redove. Što se tiče onog što smo se dotakli, reprezentativnosti sindikata, mi razgovaramo sa svima, dakle Ministarstvo pravosuđa i uprave razgovara sa svim sindikatima, znači otvoren je dijalog sa svima. Pitanje reprezentativnosti uređuje se zakonima koje donosi Ministarstvo rada i to kolektivno pregovaranje odvija se kontinuirano na razini vlade i sindikata. Što se tiče doista malih plaća i na sudovima i naravno i pravosudnih policajaca, ponavljam, u fokusu platnog sustava biti će upravo najniža primanja. Mi smo uz povećanje osnovice u posljednjih 6 godina 4 puta mijenjali uredbu i podizali koeficijente za zaposlene u pravosudnim tijelima. Kao što znamo, osnovica je porasla nekakvih 30%. Posljednjom izmjenom povećani su i koeficijenti za zapisničare. U svemu tome naravno moramo voditi računa o sustavu u cjelini. Mi sada imamo za ista radna mjesta u državnoj upravi različite koeficijente za istu složenost poslova. To nastojimo ovim zakonom upravo riješiti i ujednačiti. Dakle, ispraviti nepravdu i stvoriti sustav prema modelu jednaka plaća za jednak rad. Svakako da plaća od 500 do 700 eura treba povećati i radimo na tome da se sustav unaprijedi. Fokus tog našeg novog zakona biti će plaće službenika upravo sa srednjom i visokom stručnom spremom, naravno i namještenika. Do kraja ovog tjedna, kao što sam naglasila, ponovno ćemo sjesti sa sindikatima, ja ih i sada pozivam na dijalog. Što se tiče spomenutih dodataka pravosudnih policajaca, plaća pravosudnog policajca ovisi o njihovoj spremi, o njihovom stažu. Postoje u sustavu sa srednjom stručnom spremom zaista plaća od oko 700 eura, no prosječno isplaćena plaća sa srednjom stručnom spremom u travnju je iznosila nešto više od 1300 eura. Sve to nije neka bajna situacija, ali svakako je ipak nešto bolja i povoljnija. Govorimo o prosjeku, naravno da su tu uključeni prekovremeni sati, noćni rad u turnusima. Dakle, ponovno ću zaključiti, cilj je da se plaće posebno za srednju stručnu spremu povećaju i da se na neki način olakša život državnim službenicima kao i svima na koje mi možemo utjecati u ovoj situaciji poskupljenja cijena. Gospođo Šušković, evo još jedan put gospođa Kulić ponovila da se očekuje taj sastanak. Svima u interesu da do dogovora dođe, da budu i državni službenici, namještenici zadovoljni, isto tako i pravosudni policajci, da se postigne dogovor i da do štrajka ne dođe. Što je zapravo minimum po vama? Koji je to zahtjev od kojeg vi nećete odustati, odnosno na što bi pristali pa da štrajka ne bude? Mi smo tu ponudu očekivali u zadnjem sastanku mirenja. Dakle, nama je rečeno nakon održanog prvog sastanka gdje smo mi jasno iznijeli naše zahtjeve da će nam vlada na sljedećem sastanku predstavnici prenijeti ono što je njima prihvatljivo u odnosu na ono što mi u stvari zahtjevamo. To je bilo u vrijeme kad su suci bili u bijelom štrajku. Sjećam se, bili ste u emisiji. Točno, to je bilo u to vrijeme kad su suci bili u bijelom štrajku. Mi smo rekli zahtjevi ljudi su takvi, očekujemo ponudu vlade, mi nismo dobili jasno što je možda vladi prihvatljivo u vidu ovog povećanja da premostimo ovu krizu i da, kako je gospođa Kulić rekla, na neki način ispravimo nepravdu. Dakle, svjesni svi da se radi tu o nekakvoj nepravdi i da se nastoji to riješiti. Međutim, taj proces rješavanja i to vrijeme trajanja toga rješavanja naprosto nije ono što zadovoljava kao argument ove ljude koji danas iskazuju svoje nezadovoljstvo na način da žele održati štrajk. Zakon o plaćama mislite da će sve nepravde ispraviti? Pa ne mislim da će sve nepravde ispraviti. Njega se sad spominje kao jednu čarobnu onako riječ, štapić koji mora to sve riješiti. Ko je do sad napravio tu nepravdu? Nismo mi. Ko je do sad dijelio te koeficijente? Dakle, ako se govori o
560 različitih dodataka i ako je uredba došla na 4 decimale i ako se sve to skupa mijenjalo tijekom ovog razdoblja od godinu, 2, 3, na kraju krajeva spomenuta i Svjetska banka koja je radila nekakvu projekciju, pa nama je na sastancima u ministarstvu i prije 2 godine rečeno da će Svjetska banka raditi projekciju, dati nekakve preporuke, radit će se usporedbe da bi se došlo do pravednijeg sustava plaća i da bi se ta svojevrsna reforma i provela. Međutim, kako je moguće da će taj jedan propis i te uredbe koje će doći riješiti baš sve probleme? Pa neće riješiti sve probleme zato što naprosto je sustav velik. Osim toga, ovdje se jednako gleda na državnu i na javne službe. Dakle, traži se jedno cjelovito rješenje. Činjenica da je za to potrebno puno vremena, osobito kada dođu na red uredbe i ti platni razredi. Međutim, tko je dopustio da se akumuliraju tolike anomalije i tko je dopustio 567 dodataka i tko je dopustio da se uredba mijenja 50 puta? Tako je. Vjerojatno ti dodaci su dakle uvijek i predmet kolektivnih pregovora. Znači i vi sindikati uvijek pregovarate o dodacima. Ne govorim samo o vama, nego i o drugim sindikatima koji zastupaju zaposlene u državnim i javnim službama. Uvijek su dodaci predmet pregovora s vladom. Znači da i sindikati imaju svoju odgovornost za te silne dodatke, zar ne? Imaju. Normalno da imamo svi odgovornost, ali ovdje sada stvar što vi i sada parcijalno se rješava. Imate, sad je sama gospođa Kulić rekla da su dizale ovima, pa su dizale ovima, pa su dizale. Znači, opet nije se rješavano u kompletu. Znači, dižete informatičarima, pa dižete ovima, imate masu ljudi koji rade u tom sustavu. Zašto se nije dizalo svima zajedno? Govori se o 1.1. Da li će biti 1.1. zakon o plaćama? I će se opet nešto deliti, pa će biti 4.1. Di su koeficijenti? S kojim mi koeficijentima startamo? Mi ništa ne znamo. Osim znamo to nekakvo nagrađivanje koje je isto nakaradno, di vi, vama šef daje nekakvu ocjenu, a već vam je država u startu rekla da 5% može biti odlični. Znači, država ne vjeruje svojim zaposlenicima. Vi već sada limitirate i onda će se desiti da ovi niži nikad neće dobiti tu ocjenu. Zašto se nije stavilo, ne znam, imate parametar koliko je bio na bolovanju. Znači, dobro, gospodine Krešo, šta znači ocjena odličan za pravosudnog policajca? Pa sad trenutno koji je u zatvorskom sustavu, recimo, ili na sudu kao vi radi. Šta to znači? Imate 2 dana godišnjega. Ali tu ocjenu rijetko ko vidi, to uglavnom vide šefovi. To je ta stvar. A ispadaju šefovi odlični radnici, dobri ili vrlo dobri. A šefovi vode radnike. Kako o čemu ovisi? O godišnjem odmoru ocjene odličan, pa nije valjda baš tako? Ne, dobijete zato što dobijete odličnu ocjenu, dobijete 2 dana godišnjega. Ali o čemu ovisi? Što je to odlično? Ne, niko vas nikad nije tokom radnog vremena u godinu dana upozorio, radiš krivo, napravi ovo. To je paušalna ocjena nekoga šefa, da li ste vi nekome sviđate ili se ne sviđate. Vi sad možete ovdje, ja sam šef, kažem, evo gospođeva će dobiti 5, vi ste mi se nešto zamjerili, vamo ću dati 3. Nema, moram doktoratski rad nekakav ja napisati kao pravosudni policajac. Ja i doktoratski, kakav doktorski rad? Znači, a na kraju sve se svodi na dane godišnjeg odmora. Mislim, ljudi ne mogu iskoristiti slobodne dane na akumulirane prekovremene sate jer ih nema dovoljno u sustavu. Dakle, opet se vrtimo u jednom začaranom krugu sa svim tim problemima s kojima se susreću i oni, a ovi službenici na sudovima i ostali koji u sustav pokušavaju još uvijek održati da ne kolabira potpuno, jer ovdje govorimo o pravosuđu, zar ne? Sad su i rekli prosječna plaća, ali vi sad uzmete ljude koji rade noćne smjene, ja ih radim. Ja sutra idem u dnevnu, u subotu sam noćnu i preko vremena rade. Koliko to ljude uzima, njihovo zdravlje, sve ostalo, sve je to lijepo dobio, ali kad mi razlučimo tu moju platnu listu, kad uzmemo da se radi o subote, nedjelja, da se radi uskrsni ponedjeljak, nisam bio s obitelji, pa ja ću dati 300 eura da mi neko ode od rada, ja odem s obitelji u Opatiju prošetati. Da mogu fino piti kod kuće na uskrsni ili da Božić. Kod nas toga nema, radimo i svece i petke. Gospođo Kulić, evo, opet ste čuli razloge za nezadovoljstvo i ogorčenje i jednog i drugog sindikata, odnosno njihovih članova zaposlenika u pravosuđu, sudbenoj vlasti. Evo još jednom, što ministarstvo planira, kako misli zapravo riješiti njihove probleme, a da se ne čeka zakon o plaćama, evo da vas to još jedanput pitam. Pa evo, ja bi napomenula na početku, dakle, da se sustav plaća nije mijenjao 30 godina. Kao što sam rekla, zakon o plaćama je najveća reforma javne uprave do sad. Znamo i razumljivo je da to ne ide preko noći. Država mora pronaći model koji će dati mogućnost pravednijeg sustava. Zakonom o plaćama se ne radi nikakvo limitiranje, dakle uvodi se sustav koji
će jednostavno bolje vrednovati rad i dati bolje mogućnosti, bolje prilike. Također donosi financijsku stimulaciju, znači uvešće se sustavi nagrađivanja. Tako da eto, vjerujem da do štrajka neće doći, već da ćemo do kraja tjedna doći do rješenja koje će odgovoriti na potrebe svih naših zaposlenika, državnih službenika. Nažalost, ovaj sustav, kako sam vam spomenula, izrađen je prije 30 godina. Puno je promjena u strukturi zaposlenih otad, na tržištu rada, problem nedostatka radne snage prisutan je u svim službama. Radimo u sustavu koji će doprinijeti da plaće budu veće i koji će omogućiti da se zaposle novi ljudi. Svakako da reforma ne može doći preko noći. Mi tu radimo i na kratkoročnim ciljevima, srednjoročnim, dugoročnim ciljevima. Eto, mislim, vlada će kroz kratkoročne mjere, kako je već dogovoreno, raditi na povećanju materijalnih prava, a onda će se to dalje nadopunjavati kroz idući period drugim mjerama, a zapravo je cilj da se ovim zakonom stvori temelj za izgradnju pravednijeg sustava plaća u državnoj, lokalnoj. Da, gospođo Kulić, hvala vam na svim ovim informacijama. Čekamo te sastanke. Nadajmo se evo stvarno da će to biti danas ili sutra, kako ste vi više puta spomenuli. Gospođo Šušković, kad je bio bijeli štrajk sudaca, kako je onda su vaši službenici, referenti, rekli smo zapisničari, na koji način su oni u tom trenutku, da tako kažemo, radili zapravo, ne? Radili su. Oni su odrađivali svoj posao. Dakle, puno je onih nevidljivih poslova koji se odrađuju, a koji u stvari ljudi nisu svjesni da se odrađuju. I nije nužno da je sudac prisutan da bi službenik ili namještenik odradio svoj posao. Ali ako mi dozvolite, htjela sam samo se nadovezati na gospođu Kulić, da, za ovu reformu koja nije za očekivati da se dogodi preko noći. Evo, mi smo malo gledali našu arhivu, pa smo recimo u 2006. godini kada je bio štrajk u državnoj službi naišli na u stvari obrazloženje kako će se riješiti ova priča sa plaćama u državnoj službi, a to je upravo Zakon o plaćama. Dakle, 30 godina traje noć, pa se ništa nije poduzimalo, pa sad ne znam koliko je za očekivati, koliko je realno za očekivati da ovo bude tako brzo s obzirom na broj ljudi koji su zaposleni u sustavu. To je veliki sustav na koji se odnosi novi Zakon o plaćama. 330.000 ljudi koji rade u sustavu treba dobro i pametno posložiti i kada se posloži, vrlo je vjerojatno, budući da to do sada nikada nije postojalo jer 30 godina se na tome radi, je za očekivati da to baš neće biti savršeno i da će tu biti potrebno opet neko izvisno vrijeme intervencija u to da bi se to poboljšavalo, ajmo to tako. A i godinama se priča o donošenju te Zakona o plaćama nikada. Tako da su više ljudi na terenu skeptični, veli još jedan Zakon o plaćama. Kad će? A nitko ne vidi šta donosi taj, mi ne znamo ništa, jednostavno nema ni otkud se kreće, kako se kreće, sve je to lijepo, biće. Ja od biće ne živim, ljudi moji, ne žive od biće i riješit ćemo. Riješite, dajte, mi smo za kompromise, za sve, a zadnja je opcija štrajk, od toga se ne bojimo i ne odustajemo. Nažalost, potez je na vladi, ne na nama. Mi samo tražimo da nas se prizna, odnosno da nas se vrednuje, ništa drugo. A kad ste rekli, gospodine Krešo, ako se zabrani štrajk, da imate druge mogućnosti, koje su to? Imamo, ne bi sad izdjeli s tim. Nas nedostaje, vidite... Koliko nedostaje pravosudnih policajaca? Pa po zadnjem od vlade preko 400 pravosudnih policajaca, što je na Saboru priznato. Jesu to policajci koji su na sudovima ili ovi u zatvorskom sustavu? Gdje ih nedostaje? U jedni i drugih. U zatvorskom sustavu, pa na sudovima imate nedostaje pravosudnih policajaca, da su sad jedan dio sudova predali zaštitarima jer ne mogu osigurati pravosudne policajce. A u zatvorima samo Remetincu oko 100 ljudi nedostaje. Znate koji je to? To je najveći zatvor. Tamo istrage i sve. I sad ako ode još dio ljudi, pitanje ko će voditi, kako će se ta sve sprovesti, poslovi koji se trebaju sprovoditi. Sada ljudi nad ljudskim naporima iznad svojih 200% daju. Vidite da nema nikakvih... Uz prekovremene sate. Tako je, ali to vas ubi. Da. Dobro, nadajmo se ovom sastanku, nadajmo se dogovoru da će biti do kraja tjedna, a kraj tjedna može biti samo danas ili sutra. Hvala tako vam. Je, kraj tjedna je blizu. Nadajmo se. Mi se nadamo. Hvala vam svima na sudjelovanju u emisiji. Hvala vama. U mreži prvog.
Tema pod povećalom.